Zahvala svetom Josipu. O mili i dragi naš zaštitniče sveti Josipe, budi hvaljen i slavljen i ove današnje divne tvoje svetkovine. Mi, tvoja djeca, molitvena zajednica, došli smo te večeras proslaviti molitvom i pjesmom. Zahvaliti za mnogobrojna uslišanja i zagovore kod Gospodina našega Isusa Krista. Hvala ti što si nam uzor i primjer kako treba živjeti tvoje kreposti u strpljivosti, poniznosti, krotkosti, blagosti, ljubavi, čistoći i pravednosti. Ti si bio dobro upućen u Božje govore, bio si pobožan čovjek, znao si ići pravim putem. Imao si plemenitu dušu, primio si Mariju i Isusa pod svoj krov, pratio ih kroz život i branio, prehranjivao ih svojim radom svojih ruku. Po duši si bio pravednik, to je svetac po dostojanstvu Marijin suprug, muž nebeske kraljice, a po zanimanju othranitelj Isusa, Sina Božjega. Bio si ponizan, skroman i šutljiv, nikada se nisi uzdizao ili hvalisao pred ljudima. Sveti Josipe, imao si čast da su ti kao glavi obitelji bili poslušni i Isus, Sin Božji i Marija, Majka Božja. Sveti Josipe, othranitelju Sina Božjega, zaručniče Djevice Marije, utječem se tebi i molim te da me usrdno zagovaraš pred licem Gospodnjim. Isprosi mi milost da uvijek prihvaćam njegovu volju, kao što si ti u svim prigodama svoga života, podnoseći strpljivo sve tegobe, ne tražeći objašnjenja. Moli za sve naše obitelji, a posebno za očeve da pošteno zarađuju svoj kruh i da zajedno sa svojim suprugama riječju i primjerom odgajaju svoju djecu. Zahvaljujemo ti, ali i molimo za naše redovnice, svećenike, a posebno danas za 12. obljetnicu ustoličenja i početak apostolske službe našeg dragog nam Pape Franje, koji je na današnji dan slavio 10. svetu misu kao papa. Kristov namjesnik i Petrov nasljednik, preuzevši ribarski prsten, kao i ključeve svetog Petra. Molimo te da ga na tom putu pastira cijele crkve prati tvoj zagovor kao i prečiste Djevice Marije, koji vas posebno ljubavlju štuje i utječe vam se. Pomoze nam, Sveti Josipe, uzore čistoće obitelji, da ostanemo vjerni Gospodinu Bogu i svetoj kršćanskoj vjeri pradjedova. A ako slučajno zalutamo s tog puta, daj da ga ubrzo opet pronađemo. I na smrtnom času budi nam blizu i odvedi nas pred prijestolje pravednog suca, našeg Gospodina Isusa Krista. Amen. Hvala vam, sveta obitelji. Hvala ti, Sveti Josipe. Amen. Molitva svetom Josipu, zaštitniku crkve i domovine. Preslavni Sveti Josipe, tebe je Bog izabrao za hranitelja svom sinu i za zaručnika prečistoj majci njegovoj i postavio te tako glavarom svetoj obitelji, pa te zbog toga namjesnik Kristov proglasio zaštitnikom crkve Isusove. Tebi se kroz stoljeća crkva u Hrvata utjecala kao svom zaštitniku i tvom je zagovoru preporučivala svoje obitelji i cijeli narod. Tebi povjeravamo sve obitelji hrvatskog naroda, a posebno naše župne i molitvene zajednice,
da dnevnom molitvom, nedjeljnom euharistijom i poslušnošću volji Božjoj ispune svoje poslanje ljubavlju, slogom i mirom. Svim pouzdanjem srca svoga molim te priteci u pomoć čitavoj radničkoj crkvi. Štiti na poseban način svojom očinskom skrbi papu Franju, sve biskupe i svećenike koji su se sjedinjeni s Petrovom stolicom. Molim te za naše svećenike, salezijance, kao i kćeri Marije pomoćnice. Brani sve koji se u sve poteškoće i patnje trude oko spasa duša i učini da se svi narodi ponizno podlože svetoj crkvi, izvan koje nema spasenja. Amen. Posveta svetom Josipu. Ljubezni sveti Josipe, na ovaj dan tvoje zaštite dolazimo ti se posvetiti na jedan sasvim poseban način. Stavljamo pod tvoju moćnu i svetu zaštitu naše duše, naša tijela, naše živote, našu smrt, sve duhovne i vremenite interese, sve potrebe u vremenu i za vječnost. Oluja tutnji sa svih strana, bezbrojna nam zla prijete. Budi čuvar, otac, prijatelj i branitelj ove male obitelji i posebno svakoga od nas. Tvoja nam dobrota to dopušta. Činimo te odgovornim za našu sigurnost i mir, ali iznad svega za savršeno izvršenje Božjih planova sa svakim od nas. Čuvaj, hrani, podržavaj, štiti svoju djecu, o sveti Josipe. Sačuvaj u nama najdragocjenije od svih blaga, našega Isusa, da bismo ga više ljubili, služili mu i slavili ga. Posudi nam svoje srce, svoju odanost i neusporedivu poniznost. Neka malo onoga što je u tvojoj duši oduševilo Isusa prijeđe i u naše duše. Nauči nas tajne nutarnjega života, života molitve, predanja, ljubavi i prisnoga jedinstva s Isusom i Marijom, te skrivenog života u njihovim srcima. Izmoli pobjedu crkve, spasenje naše domovine, sve pojedinačne milosti koje su u našim nakanama. Daj da jednoga dana tebi pridruženi u nebu, tamo pjevamo Isusove, Marijine i tvoje pohvale. Tako neka bude. Amen.
Himan svetom Josipu. Josipe sveti, koga častimo s veseljem, pojuć ti slavlje prepuno krasota, na ovaj dan si stigao u radost vječnog života. Neiskazane gledaj sreće svoje, u zadnji časti pokraj tebe bdiju Isus i djeva, soka im miline nate se liju. Svladavši pako u mirnome sanku, ostavljaš mužu čisto svoje tijelo. Ideš u vječnost gdje ti vijenac divni ovija čelo. O ti što blažen sada kraljuješ gore, moli da nama oproste se grijesi, da dobijemo mir što vijekom višnje krajeve resi. Hvala i dika tebi, trojedini, što kraljuješ i svakim dobrom puniš svog slugu vjernog, zauvijek krunom zlatnom ga kruniš. Amen. Molitva Isusu, Mariji i Josipu. Josipe sveti i moćni naš zagovorniče, sad kad na nebu uživaš na visokom prijestolju, blizu svoga ljubljenog Isusa, koji ti je na zemlji bio pokoran, smiluj se meni koja živim usred tolikih kušnji na ovoj zemlji. Bog je odredio da ti budeš uz Isusa na mjestu Oca. Ulio ti je u srce očinsku ljubav prema ljubljenom sinu koji je istovremeno bio Bog. Bila je to nadnaravna ljubav koja je u istoj osobi pronalazila i svoga sina i svoga Boga. Josipe, sveti naš zagovorniče, radujem se što si bio sretan, te si Isusu mogao kao otac zapovijedati tako da te slušao onaj kome se pokoravaju nebo i zemlja. Budući da te je Isus slušao, i ja te želim slušati. Hoću te poštivati, ljubiti i slušati kao svog gospodara. Uzmi me pod svoju zaštitu, zapovijedaj mi što želiš. Znam da će sve što budeš od mene tražio biti za moje dobro i na slavu moga i tvoga otkupitelja. Sveti moj Josipe, moli za mene Isusa. On ti bez sumnje neće ništa uskratiti, jer je on na zemlji slušao sve tvoje zapovjedi. Reci mu neka mi sve oprosti čime sam ga vrijeđala. Reci mu neka me otrgne od stvorenja i mene same, te me svojom ljubavlju užeže, a onda neka od mene radi što mu volja. Iako to ne zaslužujem,
ali me ipak uzmi Isusu i Mariji za ljubav za svoga slugu. Po druženju s Isusom i Marijom štiti me i brani uvijek u mom životu, da nikada ne izgubim Božju milost, od Boga se ne odijelim. A ti, presveta Majko Marijo, po ljubavi koju je prema tebi imao sveti Josip, uzmi me pod svoje okrilje, pa zamoli svoga zaručnika da me uzme za svoga slugu. Presveta djevice, nado moja, ti znaš da se ja uzdam u zasluge Isusa Krista i tvoj zagovor. Molim te, ne ostavi me nikada. O kada li ću biti oslobođena od straha, ne griješiti više, pasti ničice na koljena pred tebe i tvoga sina i nikada se više ne odijeliti od vas. Molim te, pomozi mi doživjeti tu sreću. A ti, dragi moj spasitelju, koji si se htio poniziti i čovjeku se pokoravati, samo da me nadoknadiš za moj neposluh i koji ćeš mi jednoga dana suditi, oprosti mi sve moje uvrede koje sam te povrijedila i za koje sam svojom dušom kajem. Oprosti mi prije nego mi dođe smrtni čas kada ćeš me suditi. Daj mi milost da te više ljubim. Po poslušnosti kojom si se na zemlji pokoravao Josipu, daj mi milost da od sada slušam sve što od mene tražiš. A po ljubavi koju si imao prema Josipu i Josip prema tebi, udijeli mi veliku ljubav koju zaslužuješ da te svim srcem ljubim. Zaboravi nepravde koje sam učinila prema tebi i smiluj mi se. Ljubim te, o Isuse, ljubavi moja, ljubim te, Bože moj, i želim te zauvijek ljubiti. Marijo, majko Isusova i moja majko, sveti Josipe, naš moćni zaštitniče i zagovorniče kod Gospodina, budite nam na pomoći i molite za nas. Amen. Molitva za papu Franju. Gospodine Isuse Kriste, dobri pastiru naših duša, svrni svoj pogled na našeg papu Franju, na kojem ti zahvaljujemo. Podaj snage Petru naših dana, da bez straha pruži svoju ruku tvojoj zaručnici crkvi, da kormilo njezine lađe usmjeri pučinom našeg vremena, prema vječnosti tvoga kraljevstva. Neka ga prati tvoj sveti duh, zagovor svetog Josipa i svetog Ivana Pavla II. I svih svetih papa u povijesti tvoje crkve, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen.
Molitva za proglašenje neradnog dana, blagdana 19. ožujka i 10. lipnja. Dični i moćni sveti Josipe, zaštitniče drage nam domovine Hrvatske i tvoje zajednice pri župi Duha Svetoga u Zagrebu na Jarunu. Mi, kao vjerna tvoja djeca i molitelji, ponosni smo što si nam ti uzor svetosti, veliki zagovornik i pomoćnik u svim našim potrebama. Radosni smo da smo ostali dosljedni, ustrajni i požrtvovni u čašćenju tebe svih ovih uskoro 18 godina postojanja u čašćenju tvojih kreposti kao uzora svetosti kojom si prije 2000 godina živio za Isusa i Mariju na zemlji. Bogu smo zahvalni što su te naši pradjedovi prije 3 stoljeća izabrali za zaštitnika. Bilo je to 9. i 10. lipnja, a evo uskoro prije 338 godina, kada te Hrvatski sabor proglasio zaštitnikom Hrvatskog kraljevstva, nama davne 1687. godine. Mi smo Božji narod, živa crkva na proputovanju kroz iskušenja ovoga života prema vječnoj domovini. Sveti Josipe, utječemo se tebi pobožnošću naših pradjedova koji su svečano proglasili da budeš naš zaštitnik Hrvata, a mi to kao Božji narod prihvaćamo, potvrđujemo, obnavljamo i sa čvrstom vjerom molimo da nam budeš pomoćnik u ovim teškim danima. Molimo te, sveti Josipe, bdij nad nama onom brižnom ljubavlju očinske skrbi kojom si bdio nad Sinom Božjim i njegovom djevičanskom majkom Marijom. To te moli tvoja molitvena zajednica Župe Duha Svetoga i crkva u Hrvata na tvoj blagdan, moleći upravo tebe, sveti Josipe, da se zauzmeš kod Gospodina, da prosvjetliš naš hrvatski narod i potakneš ga na revniju molitvu u obitelji, kao i zahvalu što nam te je darovao, evo uskoro prije 338 godina, za zaštitnika domovine Hrvatske. Molimo te da Gospodin prosvjetli naš Hrvatski sabor i sve državnike, da se zauzmu da taj tvoj blagdan, 19. ožujak, kao i 10. lipanj, postane zaista narodni državni blagdan, upravo tebi u zahvalu zbog toga što si ti, sveti Josipe, svih tih godina naš zaštitnik i zagovornik u nebeskoj domovini. To te molimo, sveti Josipe, po tvom djevičanskom Sinu Isusu Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Molitelji tvoje zajednice, sveti Josipe, Župe Duha Svetoga u Zagrebu. Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta
Pružitelju spasenja, moli za nas. Glavaru slavne obitelji, moli za nas. Josipe pravedni, moli za nas. Josipe prečisti, moli za nas. Josipe premudri, moli za nas. Josipe jaki, moli za nas. Josipe poslušni, moli za nas. Josipe vjerni, moli za nas. Ogledalo strpljivosti, moli za nas. Ljubitelju siromaštva, moli za nas. Uzore radnika, moli za nas. Uresu domaćeg života, moli za nas. Čuvaru djevica, moli za nas. Potporom obitelji, moli za nas. Potporom u teškoćama, moli za nas. Utjeho bijednih, moli za nas. Ufanje bolesnih, moli za nas. Zaštitniče prognanih, moli za nas. Zaštitniče potlačenih, moli za nas. Zaštitniče siromašnih, moli za nas. Zaštitniče umirućih, moli za nas. Strahu zlih duhova, moli za nas. Pokrovitelju svete crkve, moli za nas. Zaštitniče Hrvatske, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Postavio ga je gospodarom doma svojega i poglavarom svega imanja svojega. Pomolimo se. Bože, koji si se neiskazivom providnošću dostojao izabrati blaženoga Josipa za zaručnika presvetoj majci svojoj, da je molimo te da njega, koga kao pokrovitelja častimo na zemlji, zavrijedimo imati zagovornikom na nebu, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Molimo zajedno molitvu za umiruće. Sveti Josipe, djevičanski oče Isusa Krista i pravi zaručniče blažene djevice Marije, moli za nas, za sve koji će noćas umrijeti.
Zdravo budi, sveti Josipe, zaručiće
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestre, da neko dođe u crkvu, mislio bi da je ovo crkva posvećena na čast Svetom Josipu. Ovako vidjeti puno svijeta, istina da danas i studenti imaju svoju katehezu, ali to je samo znak naše velike ljubavi i pobožnosti i štovanja Svetog Josipa. Po očima Isusova, zagovornika, zaštitnika crkve, zaštitnika naše domovine, zaštitnika obitelji, zaštitnika sretne i blažene smrti. Sveca kojemu se u posljednje vrijeme sve više i više obraćamo s našim molitvama. Evo, i večeras smo se okupili. Vjerujem da Bogu zahvalimo ponajprije za dar tog sveca, ali isto tako da molimo njegov moćni zagovor, da nam on pomogne u našemu hodočasničkom, ovo korizmenom hodočasničkom putovanju nade, da doista poput njega i mi imamo tu milost biti uz Isusa, ići sa Isusom, ići iza Isusa. Svjesni smo svojih ljudskih slabosti, svoje grešnosti, stoga se iskreno pokajemo na početku i ovog misnog slavlja i zamolimo Gospodina oproštenje.